zadržavat će se u ovom istočnom dijelu. Jača kiša širit će se na ostatak zemlje poslije podne. Već noćas vjetar će još malo pojačati, sutra će puhati jak sjeverac, jak sjeverozapadnjak, na sjevernom dijelu Jadrana bura. Što se tiče temperature, one će se malo mijenjati tijekom dana, u unutrašnjosti od 7 do 12, a na Jadranu jutarnja temperatura uglavnom oko 12. Poslije podne će se posvuda proširiti kiša koja će nastaviti padati i u noći na petak. Mjestimica će biti jaka i obilna, pogotovo u ovom istočnom dijelu. Još će sutra biti jako vjetrovito, čak i više nego danas. Puhaće jak sjeverac, jak sjeverozapadnjak i to s olujnim udarima. Temperatura od jutra vrlo slična, između 8 i 12. Sve više oblaka i na sjevernom Jadranu, onda i ovdje kiša, uglavnom poslije podne i u noći na petak. I u gorju kišovito, tmurno, s tim da će jača kiša padati u Lici. Nastavlja se vjetrovito vrijeme, jaka bura, jak sjeverac s olujnim udarima, puhaće i ovdje cijeli dan. U Dalmaciji poslije podne kišovito, vrlo vjetrovito zbog jakog i olujnog sjeverozapadnjaka, a temperature niže nego danas, između samo 12 i najviše 17 stupnjeva. Još u petak trajat će ovo iznimno loše vrijeme, jako vjetrovito, oblačno, hladno, kišovito, a onda nam se konačno smiješi malo sunca. Oslabjeće i vjetar, a i temperature će biti u blagom porastu. Na Jadranu također u petak povremeno kiša, ujutro još jaka bura, a onda posvuda proljepšanje. U subotu će još jedino u južnoj Dalmaciji biti kiše, ali u nedjelju onda konačno u svim krajevima sunčano i toplije. Toliko u vijestima. Vidim.